Leo, brate, i svim slušateljima sportkesta, sretan rođendan, da bude, nadam se, ne zadnji. Uživajte u jednoj odličnoj priči gdje se stvarno na jedan divan način i na jedan dublji način priča o sportu. Hvala tebi, Leo, što si me zvao bezbroj puta, nadam se da ćemo sarađivati i dalje. I nemam šta drugo da kažem. Hvala ti još jednom, sretan rođendan i nadam se da ćemo se družiti još mnogo godina. Znaš što je Sportscast Plus? To ti je kao kad umjesto nekog fine dining restorana u koji si se veselio ići, odlučiš otići taj dan u neku dobru konobu, gdje te svi znaju, gdje se osjećaš odlično, gdje je uvijek dobra spiza, gdje možda nije neki ambijent i ne znam kakva dekoracija kao što je u nekom skupocjenom restoranu, ali sve drugo je vrlo često barem na toj razini, ako ne i na bolje. Tako da sam ja svaki put kada sam bio kod tebe u istinu uživao i mogu ti reći da sam dosta toga i naučio slušajući i tebe, a i tvoje goste, i uvijek mi je bila fora ta koncepcija da smo nekad zajedno, da nije samo jedan gost. Mislim da si odlično to vodio, da si pokazao da poznaješ materiju fantastično i ove 4 godine su proletile na brzinu. Ja se nadam da ćemo dodati jednu nulu iza četvorke i da ćemo za 36 godina imati još jednu proslavu, onako baš pravu. To nije srebrni, to nije zlatni, to je, ne znam koji će to biti pir. U svakom slučaju, čestitam ti na radu. Bilo je veliko zadovoljstvo i vjerujem da će biti i dalje veliko zadovoljstvo družiti se s tobom i sa kolegama, prijateljima i ništa. Keep up the good work. Pozdrav!